Poštovani slušatelji i gledatelji emisije Agape, hvaljen Isus i Marija. U ovoj emisiji ekskluzivno donosimo poruke braće svećenika, braći vjernicima. Budite uz nas i pozorno pratite sadržaj kako bi po savjesti i slobodno mogli donositi odluke u izazovnom vremenu. Sve što će biti izrečeno, pročitajte i na web portalu www.fratar.net. Kroz sadržaj nas vodi Dragan Soldo. Poštovani slušatelji i gledatelji, ovim video i pisanim porukama svećenici žele dati doprinos istini, poštivanju savjesti i autentičnoj slobodi, u ljubavi, odgovornosti i poštivanju prema svakome čovjeku i u sinovskoj odanosti crkvi i njezinim poglavarima. Kao svoj doprinos svećenici nude plod osobnog istraživanja i svjedočenja i pozivaju na argumentirani, dobronamjerni dijalog. Prilozi odražavaju i uzajamni dijalog autora o njihovoj različitosti, te ne predstavljaju njihovu zajedničku izjavu. Svaki od svećenika govori i piše u svoje ime. Autori vjeruju da istina povezana s ljubavlju ima snagu oslobođenja i da je ključna za izlaz iz velikih prijetnji čovjekovu dostojanstvu na opće dobro društva. Svećenici žele izraziti duhovnu blizinu svima koji ju traže i trebaju, svima koji tjelesno, moralno i duhovno trpe, i svojim razumijevanjem i blizinom potvrditi da su svećenici uzeti od ljudi i pozvani biti za ljude. Sastavni dio video priloga su pisani tekstovi koji podrobnije i uz bilješke razlažu teme, a nalaze se na mrežnoj internetskoj stranici www.fratar.net. Svećenici koji izlaze u javnost ničim ne žele poticati podjele, sijati razdor, prijepore ili pozivati ili osuđivati bilo koga. Upućuju vapaju ljubavi i bratskoj istini, ističu da žele biti podrška svojim poglavarima, kako bi našli najbolji model snalaženja u ovom izazovnom vremenu. Autori svoje priloge ne smatraju potpunim i konačnim analizama slojevitih tema o kojima je riječ. I dalje će biti dio novih spoznaja i otvoreni dijalog sa strukom. U izjavi pojedinačno sudjeluju profesor dr. Don Jozo Mužić, svećenik, doktor filozofije i doktor moralne teologije, redoviti profesor u trajnome zvanju na KBF-u u Splitu, upravitelj crkve Svetoga Filipa Nerija u Splitu, doktor brat Dražen Marija Vargašević, karmeličanin, svećenik, doktor filozofije, supokretač Karmela Božjega Milosrđa, župni upravitelj, pustinjački samostan Svetoga oca Josipa na Pelješcu, fra Nikola Leopold Noso, doktor medicine, dominikanac, svećenik, liječnik, djeluje u samostanu Svetoga Jeronima u Rijeci, doktor fra Mario Knezović, franjevac, svećenik, župnik, radijski urednik, doktor komunikologije, odnosa s javnošću, sveučilišni predavač, djeluje u Kočerinu i Međugorju. U skladu s tim je činjenica da papa nikada i nigdje nije rekao da cijepljenje mora biti obavezan. Ne poštuje se stoga papu ako ga se nepotpuno ili iskrivljeno navodi, nego se papu tada zloupotrebljava. Dok se o cjepivima puno govorilo, o lijekovima za liječenje COVID-19 najmanje se čulo, a još manje da postoje dobri lijekovi koji odlično pomažu i smanjuju smrtnost od te bolesti na minimum. Bez pravih odgovora nema ni odgovornosti za cjelovito dobro čovjeka. Tu nema ni ljubavi. Govorimo jer, kaže Isus, ako vi ušutite, kamenje će vikati. Govorimo upravo zato što se od nas očekuje da zašutimo kad su u pitanju savjest, moralni nauk, ljudska prava i sloboda. Poštovani slušatelji, pratite emisiju Agape u programu radio postaje Mir Međugorje. Slušamo poruke braće svećenika, braći vjernicima u izazovnome vremenu. Poslušajmo što kažu.
profesor dr. Don Jozo Mužić. Hvala Isuse Marija, moja je tema Papa i savjest. Pobornici cijepljenja protiv koronavirusa u crkvi, a izvan nje, najčešće koriste kao krunski argument za uvjeravanje vjernika da se Papa Franjo cijepio i podržao cijepljenje. To nitko ne može niti želi osporiti, no to nikako ne znači da su se vjernici zbog toga dužni cijepiti sa eksperimentalnim protu-covid cijepivima, od koja su mnoga okaljana povezanošću s pobačajem. Naime, Papa je tom prigodom, u stvari u nekoliko prigoda, tu izrazio svoje osobno mišljenje, a službeni stav donosi dokument kongregacije za nauk vjere kojeg je on potpisao, koji je izašao koncem prošle godine, gdje izrijekom stoji da praktični razum čini očitim to da cijepljenje u pravilu nije moralna obveza i da zato mora biti dobrovoljno, kraj navoda. Ovim dokumentom, povezano s prijašnjima koji govore o cjepivima okaljanim pobačajem, učiteljstvo crkve upozorava na njihovu problematičnost. Uz to, ne ulazeći u prosudbu o njihovoj sigurnosti i učinkovitosti, navodi važne uvjete koji moraju biti ispunjeni da bi se ona iz moralnog vida, čak i izvanredno i privremeno, mogla uzeti u obzir u borbi protiv bolesti. Bez tih uvjeta moralno okaljana cjepiva ne samo da ne smiju biti obvezna, nego nisu ni dopustiva, o čemu sam prethodno govorio nekim drugim zgodama. U skladu s tim je činjenica da Papa nikada i nigdje nije rekao da cijepljenje mora biti obvezan. Ne poštuje se stoga Papu ako ga se nepotpuno ili iskrivljeno navodi, nego se Papu tada zloupotrebljava. U pozadini papinog zastupanja dobrovoljnosti pri cijepljenju stoji svijest o važnosti ključne uloge koju tu treba imati savjest. Kardinal Newman je, analizirajući slučaj, hipotetski jasno, da Papa naloži nešto što ne spada u nauk vjere i morala, istakao da ako treba nazdraviti, da će prvo nazdraviti savjesti, a tek onda Papi. Doista savjeste, kao što navodi katekizam Katoličke crkve, prvi od Kristovih namjesnika. To znači jednostavno da savjest dolazi prije Pape, ne zbog nekog neuvažavanja Pape, nego zbog toga jer se ona otvara istini, odnosno Bogu, kojem je i Papa podložen. Kardinal Ratzinger objašnjava kako ispravno shvatiti Newmanovu zdravicu. I kaže, navod, Papa ne može nametnuti vjernicima, katolicima zapovjed, samo zato jer on to hoće ili drži korisnim. Slično moderno i voluntarističko shvaćanje autoriteta može samo deformirati autentično teološko značenje papinstva. Autentično značenje doktrinarnog autoriteta Pape sastoji se u činjenici da je on jamac kršćanske memorije. Papa ne nameće izvana, nego razvija kršćansku memoriju i brani. Zato zdravica za savjest treba prethoditi onoj za Papu, jer bez savjesti ne bi bilo nikakvog papinstva. Svu moć koju on ima je moć savjesti, služenja dvostrukoj memoriji na kojoj se temelji vjera, koja treba biti stalno pročišćavana, proširavana i branjena protiv svih oblika uništenja memorije, koja je ugrožena kako od subjektivnosti, koja je zaboravila svoj temelj, tako i od pritisaka društvenog i kulturnog konformizma. Kraj navoda. Newman stoga može napisati, kad bi Kristov namjesnik govorio protiv savjesti u pravom značenju tog izraza, počinio bi samoubojstvo. Uklonio bi temelj na kojem stoje njegove noge. Njegovo je pravo poslanje proglašavati moralni zakon, zaštititi i ojačati ono svjetlo istinsko, kako kaže Evanđelje, koje prosvjetljuje svakog čovjeka koji dođe na svijet. Kraj navoda. Prvenstvo savjesti temelji se, kaže kardinal Ratzinger, na dostupnosti i obvezujućoj snazi istine, koja je objektivna. Dakle, nije nešto proizvoljno, subjektivno, nego je istina objektivna. Savjest, nastavlja kardinal Ratzinger, u svom autentičnom značenju je pravi temelj autoriteta Pape. Doista, njena snaga dolazi od objave koja upotpunjuje naravnu savjest prosvjetljenu na samo nepotpun način. I njezin razlog postojanja je taj da bude prvak moralnog zakona i savjesti.
Savjest je ugrožena, kako smo čuli od kardinala Ratzingera, iznutra od subjektivizma i izvana od konformizma. U korona krizi izvanjska prijetnja je posebno izražena. Francuski biskup Marc Ailet je još koncem prošle godine upozorio, navod, u krilu crkve primjećuje su najmanju ruku neočekivane reakcije. Oni koji su ranije osuđivali autoritarnost hijerarhije i sustavno osporavali njeno učiteljstvo, posebno u pitanjima morala, danas se podvrgavaju državi bez oklijevanja. Izgleda da su izgubili svaku kritičku sposobnost i postavljaju se kao moralizatori, okrivljujući i osuđujući bez davanja mogućnosti žalbe one koji se usude postavljati pitanja o službenom mišljenju ili braniti temeljne slobode. Strah nije dobar savjetnik. On dovodi do nepromišljenih stavova, postavlja ljude jedni protiv drugih, stvara klimu napetosti pa čak i nasilja. Možda smo na rubu eksplozije. Kraj citata. Primjer iz nedavne prošlosti pokazuje kako nekad rukovodeći se savješću treba odoljevati nepravednom združenom pritisku državnih i crkvenih vlasti. Za vrijeme provođenja takozvane Ostpolitik ili istočne politike prema komunističkim zemljama, Sveta Stolica je da bi izbjegla još veće progone zabranjivala svećenička ređanja u nekim komunističkim zemljama. Tadašnji poljski kardinal, a sadašnji svet Ivan Pavao Veliki, drugi, je unatoč toga uvidjevši da takva politika pogoršava stanje vjernika, svjesno ušao u neposluh te potajno uz privole njihovih poglavara u Krakovu redio svećeničke kandidate iz Čehoslovačke, a kasnije iz nekih drugih istočnih zemalja kao što su Ukrajina, Litva i Bjelorusija. Karol Vojtila nije imao nakanu prkositi Svetoj Stolici, nego se smatrao dužnim pomoći crkvi u tim zemljama da ostane znajući da ima obvezu pred Bogom i dužnost prema trpećoj braći u vjeri. Ovaj primjer protuzakonitog ređenja u komunizmu je vrlo poučan. On pokazuje da kada je crkva pod napadom i u igri je njezino preživljavanje ili kada je teško ugroženo njeno opće dobro, očita neposlušnost zapovjedima ili zakonima pape može biti opravdana. Što više, ne samo opravdana, nego pravedna i zaslužena. Vrhovni zakon kojim se podvrgava crkva i cijelo njezino pravo je spasenje duša. Takako da je takvo postupanje neizvanredno, te da je preduvjet za njega utemeljena sigurnost da bi izvršenje zapovjedi donijelo daleko više štete nego li koristi, ili da zapovjed u samoj sebi odstupa od pozitivnog pologa vjere. Razlog za štetnost može biti u tome što zapovjed počiva na pogrešnim pretpostavkama ili što nije bilo dostatne slobode pri njezinom donošenju. Problematične odredbe danas imamo u pojedinim biskupijama kod uvjetovanja pristupa sakramentima kako svećenika, tako i vjernika, COVID potvrdom, odnosno cijepljenjem. Drastičan primjer koji nadilazi i mjere za ulazak u Vatikan gdje se može boraviti na temelju negativnog PCR testa jest odluka Zrenjaninske biskupije u Vojvodini kojom se od 1. studenoga ove godine zabranjuje rad, plaća te čak boravak u crkvenim prostorima i svaka ekonomska pomoć svima svećenicima i pastoralnim djelatnicima koji nisu cijepljeni. U stanju COVID epidemije, kako je čovjek jedinstveno biće u igri, je ne samo sudbina tijela, nego i sudbina duša. Sama odluka o cijepljenju može imati ozbiljne posljedice, pa čak dovesti i do smrti, što onda ima izravni odraz na psihu zainteresiranog. Ako osoba na osnovu svoga iskustva dođe do spoznaje da stradava zbog vlastite pogrešne odluke, lako može upasti u očaj i dovesti u pitanje spasenje svoje duše. A u slučaju da je pri odlučivanju prevagu donijela moralna preporuka ili još gore uvjetovanje nekog duhovnog autoriteta, koja se pokazala kriva, onda može doći do razočarenja i sablazni radi kojih mnogi mogu otpasti od vjere. Zato je i pastoralno od iznimne važnosti da crkveni pastiri snažno i odvažno zastupaju i brane pravo na samostalno i dobrovoljno cijepljenje.
Dobar primjer za to je danski kardinal Jakob Useik, koji je ustvrdio navod, treba poštivati prigovore savjesti osoba koje se odbijaju cijepiti, posebno onih koji prigovaraju što je cjepivo bilo osmišljeno, razvijeno i proizvedeno, kao i testirano korištenje staničnih linija dobivenih iz pobačenih ljudskih fetusa. Takve prigovore savjesti, nastavlja on, valja uzeti vrlo ozbiljno, prije svega jer se tiču suradnje, iako materijalne, neizravne i udaljene, sa teškim zlom pobačaja, koji je bio učinjen prije nekoliko desetljeća, ali unatoč toga ostaje teško, intrinzično zlo. Kraj citata. Zato kardinal zaključuje. Obavezna primjena cjepiva nije etički opravdana. Odluku o cijepljenju mora donijeti dobrovoljno primatelj cjepiva. Kraj navoda. Kod nametanja cijepljenja protiv COVID-a situacija je posve jasna, jer tu, kako smo vidjeli, uopće ni nema zakona i o obvezatnosti, nego se radi o osobnom mišljenju pape. Stoga se s još više razloga treba oduprijeti bilo kakvom lažnom moraliziranju i nametanju osjećaja krivice, te slobodno po savjesti odlučivati po pitanju da li primiti cjepivo ili ne primiti. Braća svećenici, braći vjernicima u izazovnom vremenu. Poštovani slušatelji, pratite emisiju Agape u programu radio postaje Mir Međugorje. Slušamo poruke braće svećenika, braći vjernicima u izazovnome vremenu. Vaše postupanje neka bude uvijek po savjesti i u slobodi. Ovu emisiju nemojte shvaćati kao bilo kakvu propagandu ili nagovaranje. Porukama svećenici žele dati doprinos istini, poštivanju savjesti i autentičnoj slobodi, u ljubavi, odgovornosti i poštivanju prema svakome čovjeku, u sinovskoj odanosti crkvi i njezinim poglavarima. Poslušajmo što kažu. Fra Nikola Leopold Noso, doktor medicine, dominikanac, svećenik, liječnik, djeluje u samostanu Svetoga Jeronima u Rijeci. Hvaljen Isusi Marija, draga braćo i sestre, obraćam vam se u svoje osobno ime, kao katolički redovnik, dominikanac, svećenik i liječnik. U ovom videu iznijeću vam u osnovnim crtama moralni vidik cjepiva i lijekova za liječenje bolesti COVID-19. Zadnjih 10 godina obilježeno je na svjetskoj razini uza sve ono dobro i plemenito, ponajprije glađu, ratovima, terorističkim napadima, progonom kršćana, migrantskom krizom, previranjima i različitim sablaznima u crkvi i u društvu. No u zadnje 2 godine sve se to brzo povuklo u drugi plan pred strahom i tjeskobom zbog situacije oko bolesti COVID-19 koji se u takvom obliku ne pamte u povijesti ljudskoga roda. Tom strahu na poseban način pridonosi i sve veća prisila u vezi cijepljenja u svrhu sprječavanja istoimene bolesti. Tom prisilom ugrožavaju se sve više najveći Božji darovi dani čovjeku, a to su savjest i sloboda, uz prijetnju gotovo potpunog oduzimanja. Prvo bih vam nešto rekao o cjepivima. Što se cjepiva tiče, možemo reći da je to jedna od najčešće izgovorenih riječi u zadnje 2 godine, i u kontekstu COVID-19 i općenito u svijetu. Jako puno se govori i o cjepivu, a isto tako često čujemo i poziv cijepi se. Radio, televizije, novine, političari, liječnici, naši susjedi, kolege na poslu, rodbina, prijatelji, sa svih strana se može čuti ili pročitati. Cjepivo, cijepi se, hoćeš li se cijepiti? Ja sam se cijepio, pa zar se ti nisi cijepio, pa zašto, što ti je, zašto si tako sumnjičav, i prva doza, druga doza, a planira se i treća doza. Negdje se govori već i o 4. dozi. I tome slično. Taj poziv na cijepljenje
s vremenom je zapravo prerastao u svojevrsnu prisilu, u psihološki pritisak i emocionalnu i moralnu ucjenu, te je na radnim mjestima mnoge ljude učinio žrtvama mobinga i zastrašivanja. Već dugo se poručuje tko je dobar i odgovoran građanin, tko je dobar i odgovoran kršćanin, on će se cijepiti. A u zagradi to bi zapravo značilo neće postavljati nikakva pitanja. Traži se dakle poslušnost bez pogovora. Kao dijete, osobno dakle, primio sam sva cijepiva u ono vrijeme obavezna, kojih je bilo znatno manje nego danas. Primio sam i jedno protiv gripe prije 8 godina i za mene su tada odlučivali moji roditelji, a za ovo protiv gripe sam odlučio sam. Više automatski nego s nekim promišljanjem o tome kakvo je to cjepivo, je li mi potrebno, ima li nuspojave i koje su i slično tome. Svakako, to također nije bilo razborito. Trebamo si naime uvijek postaviti pitanje i odlučivati nakon promišljanja, a ne samo zato što to možda netko drugi radi ili ti netko drugi tako kaže. Danas je drugačije. Danas je moja slobodna odluka, moja promišljena odluka o cjepivu protiv COVID-19 ne. Neću se cijepiti. Jer cjepiva koja nam se nude, a zapravo nameću u našoj sredini, u Republici Hrvatskoj, moralno su okaljana, a budući da cjelokupno stanje oko pandemije ne ispunjava uvjete koji bi opravdali njihovu iznimnu, odnosno privremenu primjenu radi izbjegavanja većega zla, ta cjepiva su stoga i moralno neprihvatljiva. Koji su razlozi? Zašto mislim da su moralno okaljana i moralno neprihvatljiva? Dva su razloga. Prvo, ta cjepiva su u svom razvoju, u proizvodnji i testiranju ili samo u testiranju povezana s namjernim pobačajima, odnosno sa stanicama dobivenim od namjerno pobačene djece. Znajući to, moja savjest mi govori da je takvo cjepivo grijeh, odnosno proizvoditi, prodavati ili primiti takvo cjepivo na račun života nevinih jest sudjelovanje u grijehu. Istina je da se ovdje radi o staničnim linijama, stanicama klonovima koje su dobivene umnažanjem stanica davno namjerno pobačene djece i tu zaista postoji vremenski odmak. Međutim, unatoč tom odmaku postoji dakle i povezanost s namjernim pobačajima. I osobno ne želim doći ni u kakvu vezu s tim činom, ni bližu ni daljnju. Dakle, ne želim imati ništa s grijehom pobačaja, namjernim ubojstvom nevinoga i potpuno bespomoćnog ljudskog bića. Jesam li ovim svojim svjedočenjem, ovim svojim stavom koji nosim u svome srcu, protivan crkvi i njezinom učiteljstvu? Jesam li ušao u neposluh? To je legitimno i razborito pitanje. Crkva vrlo znakovito izrijekom predviđa i mogućnost neuzimanja cjepiva, a da pri tome onaj tko ne želi uzeti cjepivo ne ulazi u neposluh. Citiram: "No oni koji zbog svoje savjesti odbijaju cjepiva proizvedena sa staničnim linijama iz pobačenih fetusa moraju dati sve od sebe kako bi uz korištenje drugih zaštitnih sredstava i ispravnog ponašanja izbjegli to da postanu prijenosnici uzročnika zaraze." Zatvoren citat. Dakle, kod donošenja odluke o necijepljenju presudan je, kao što vidimo, sud savjesti koji se treba slijediti uz jasno vođenje brige koliko je moguće kako bi se maksimalno smanjila mogućnost zaraze drugih. Nadalje, crkveno učiteljstvo dopušta i iznimku u smislu dopuštenog primanja moralno okaljanog cjepiva. Kada se dakle moralno okaljana cjepiva smiju uzimati, a da to nije grijeh. Ali
ovdje imamo određene ograde, a to je da takvo cjepivo se smije primjenjivati samo privremeno u izvanrednoj situaciji i uz ispunjenje niza ozbiljnih uvjeta. No, prema dovoljno brojnim pokazateljima, ti uvjeti danas ipak nisu ispunjeni, što se može podrobnije pročitati i u pisanoj inačici ove videoporuke. Prema svemu gore iznesenom, svojim odnosom, dakle svojim osobnim odnosom prema cijepljenju, nisam ušao u neposluh, te ne bježim od odgovornosti i sve ću učiniti koristeći razumna zaštitna sredstva, a posebno kroz brigu o imunitetu i cjelovitom zdravlju, da sebe i druge ljude zaštitim od širenja zaraze. Drugi razlog moralne okaljanosti cjepiva protiv COVID-19. Drugi razlog te moralne okaljanosti jest da postojeća cjepiva nemaju jamstvo sigurnosti, osobito s obzirom na moguće dugoročne nuspojave i posljedice. I primanje takvih nedovoljno provjerenih cjepiva za osobe koje nemaju rizik dobivanja teškog oblika COVID-19, a to su mladi i zdravi, te oni koji su preboljeli COVID, nerazborit je čin, a ucjena cijepljenjem od strane institucija radi pristupa osnovnim ljudskim pravima predstavlja tešku povredu dostojanstva ljudske osobe. Moralni vidik lijekova za COVID-19. Dok se o cjepivima puno govorilo, o lijekovima za liječenje COVID-19 najmanje se čulo, a još manje da postoje dobri lijekovi koji odlično pomažu i smanjuju smrtnost od te bolesti na minimum. Svi koji su to govorili, da postoje dobri lijekovi, vrlo učinkoviti i bez velikih nuspojava, poimence hidroksiklorokin, fluvoksamin, budesonid i posebno ivermektin, od društva su dobili pečat sramote i etiketu urotnika, iako ih preporučuju ne laici s obzirom na znanje iz medicine, nego vrhunski svjetski znanstvenici i kliničari. A takvi su lijekovi mogli i još uvijek mogu, ako se koriste što ranije, prije nego osoba završi u bolnici, spasiti mnoštvo života. Ti lijekovi su i sigurni i jeftini, puno više od onih koji se danas koriste u bolničkim ustanovama za tu istu bolest. Najnerazumnije od svega je što ih liječnici mogu propisati za druge bolesti, ali ne i za COVID-19. I to samo zbog administrativnih propisa koji očito nisu u službi čovjeka i njegovoga zdravlja, nego nažalost u zaštiti određenih partikularnih interesa. Iz svega iznešenoga, a pogotovo iz našeg osobnog svakodnevnog iskustva, svi na sebi osjećamo jednu veliku težinu, muku i apsurd, te tragičnost situacije u kojoj živimo, a pomoći i podrške niotkud. I zato svima vama koji se osjećate pritješnjeni, obeshrabreni čitavom ovom situacijom i napušteni, a također se ne želite cijepiti zbog prigovora svoje savjesti, poručujem, znajte da u svemu ovome niste sami. Ne bojite se jer niste sami. Budimo, draga braćo i sestre, ustrajni u miroljubivoj i dostojanstvenoj obrani čiste savjesti i svoje ljudske slobode. Svoje puno povjerenje predajmo Gospodinu Bogu i njegovoj presvetoj majici Mariji. I zato vas ovom prilikom sve vas pozivam na molitvu krunice i post ili prikazivanje neke druge žrtve na sljedeće nakane.
da budemo jaki i ustrajni u vjernosti Bogu, da čuvamo nevine, ljudski život od začeća do prirodne smrti, da svi odgovorni u našoj domovini i drugim državama svijeta budu osjetljivi za čovjeka i njegovu savjest, da se svim ljudima osiguraju moralno prihvatljiva i sigurna cjepiva, te sigurni, učinkoviti i jeftini lijekovi, da se svakom pojedincu ostavi slobodna odluka, odluka o primanju cjepiva, zatim procjena omjera koristi i rizika u suradnji sa stručnjakom od povjerenja, ali ponavljam, bez ikakve prisile. Da se prestane s neprihvatljivim uvjetovanjima, ucjenama i diskriminacijom, bilo na radnome mjestu, bilo u javnim prostorima, ovisno o tome je li se netko cijepio ili nije. Te na kraju, da ne produbljujemo međusobne podjele na cijepljene i necijepljene, posljedična optuživanja, nesuglasice, netrpeljivosti i sukobe. U ovoj teškoj situaciji, draga braćo i sestre, svoju poruku završio bih riječima pape Franje. Trebamo gospodina, kao što su pomorci u davnini trebali zvijezde. Pozovimo Isusa u brod svojega života. Predajmo svoje strahove njemu, kako bi ih on mogao nadvladati. S njime na brodu neće biti brodoloma, jer ovo je Božja snaga. Pretvarati u dobro sve što nam se događa, čak i loše stvari. Isus donosi smirenost u naše oluje. Uz jedan mali dodatak, trebamo gospodina, ali trebamo i jedni druge. Zato je i ova moja poruka upućena svima vama. Niste sami. Upoznajmo istinu, ljubimo istinu i istina će nas osloboditi. Uzmimo krunicu Blažene Djevice Marije u ruke i ustrajno molimo. Tako ćemo iz ovoga problema izaći dostojanstveno, mirni i puni ljubavi u svome srcu. Amen. Braća svećenici, braći vjernicima u izazovnom vremenu. Poštovani slušatelji, pratite emisiju Agape u programu radio postaje Mir Međugorje. Slušamo poruke braće svećenika, braći vjernicima u izazovnome vremenu. Vaše postupanje neka bude uvijek po savjesti i u slobodi. Ovu emisiju nemojte shvaćati kao bilo kakvu propagandu ili nagovaranje. Porukama svećenici žele dati doprinos istini, poštivanju savjesti i autentičnoj slobodi, u ljubavi, odgovornosti i poštivanju prema svakome čovjeku, u sinovskoj odanosti crkvi i njezinim poglavarima. Poslušajmo što kažu. Doktor brat Dražen Marija Vargašević, karmeličanin, svećenik, doktor filozofije. Hvaljen Isusi Marija. Katolički sam redovnik i svećenik u Karmelu Božjega Milosrđa i u ovome videu progovorio bih o jednoj ozbiljnoj opasnosti koja nam prijeti u ovom razdoblju zdravstvene krize, a koja se zove idolopoklonstvo. Govorim kao tražitelj, a ne kao vlasnik istine, obraćajući se svima koji ju također traže i ljube. U situaciji velike neizvjesnosti i straha čovjek je sklon brzopleto staviti oslonac u krivu sigurnost. I tu se krije opasnost idolopoklonstva. Ono je početak, uzrok i kraj svakoga zla, veli knjiga mudrosti. A katekizam katoličke crkve upozorava da se ono sastoji u tome da se učini Bogom i časti ono što nije Bog. Pogledajmo ga u Svetome pismu u nekoliko paradigmatskih primjera. Prvo, nepovoljna okolnost kad narod izlazi iz obećane zemlje i u odsutnosti Boga i proroka Mojsije sebi
čini zlatnog idola koji mu pruža prividnu lažnu sigurnost, zagledava se u njega, zasljepljuje i klanja mu se. Idol lažne sigurnosti. Zatim, povoljna situacija s upraviteljevim slugom koji dobiva u upravljanje zalihe hrane i pića, a koristi ih, zloupotrebljava ih da sebe izjeda i opija, a tuče sluge upraviteljeve. To je idolopoklonstvo, manipulacije, vlasti i terora. I konačno, situacija velike pomutnje u knjizi Otkrivenja, gdje Antikrist se manifestira, lažni Krist, opčinjuje svojom moći, plaši strahovladom i zavodi privremenim povlasticama. I čovjek zaveden i uplašen, klanja mu se i tako nastupa vrhunac idolopoklonstva. U sva tri slučaja čovjek je zaslijepljen prividom koristi. Kako pokazuje Jean-Luc Marion, to je vrlo zavodljivo. Iluzija da ću, klanjajući se sjajnom idolu, zadobiti božanski položaj. No idol je kao zrcalo, ne otvara mi pogled, nego me zatvara u mene samog i rađa frustracijom. I taj svijet je virtualan, on se gradi kao konstrukcija umjetna na ruševinama pravoga, a odvodi u frustraciju i u propast. Naše okolnosti zdravstvene krize slične su onima iz biblijskih primjera. S jedne strane neizvjesnost i strah, a s druge manifestacija moći i pritisci povezani sa ponuđenim povlasticama ili čak osnovnim pravima koja su prethodno uskraćena. Također ima onih koji su se zatekli u vrlo povoljnoj situaciji sa velikim zalihama. U zabrinutosti smo da ne bismo skrenuli u idolatriju i zato propitujemo trenutnu stvarnost. Činimo to u dobroj vjeri, zajedno s brojnim tražiteljima istine i u odgovornosti za cjelovito zdravlje čovjeka. Ne samo ono tjelesno, premda je i ono važno, nego i duševno, i duhovno, i vječno zdravlje. Pitanja se oslanjaju na argumente za koje su u pisanoj inačici dostupni izvori, a ovdje i donosimo skraćeno. Zašto je izmijenjena definicija pandemije pa se zaraze s neusporedivo manjom smrtnošću od prijašnjih mogu predstaviti kao ogromni problem? S obzirom da je PCR potvrđen kao moguće lažno pozitivan i negativan, kako to da se na temelju samo njegovog rezultata ljudima uskraćuju neka temeljna prava i šalju ih se u izolaciju? Zašto se u liječenju COVID-19 liječnicima ne dopusti upotreba dokazanih povoljnih lijekova, koji su inače odobreni za druge bolesti i stanja, a odobravaju im se više struko skuplji i neprovjereni lijekovi? Zašto se sustavno diskriminira i ucjenjuje one koji su u slobodnoj savjesti odlučili da se neće cijepiti, premda se i cijepljeni mogu zaraziti, prenositi zarazu, oboljeti i umrijeti? Zašto se izbjegava govor o imunitetu općenito i ne priznaju dokazi za nj? Zašto se javnost ozbiljnije ne upozna s posljedicama cijepljenja, osobito s mogućnošću dugoročnih nuspojava? Kako opravdati inzistentno uvjeravanje da je cjepivo sigurno i učinkovito? Nitko ne preuzima odgovornost za moguće štete. Jesu li zdravstvene organizacije i pojedini liječnici i znanstvenici neovisni od unosne farmaceutske industrije i političkih lobija? Zašto je neistinama iz javnosti istisnuta tema o vezi cjepiva s pobačajima? Kako to da u Hrvatskoj, u zemlji u kojoj se velika većina izjašnjava kršćanima, još uvijek nema cjepiva čistog od pobačaja, dok crkveni dokumenti jasno traže aktivnu borbu za moralno čista cjepiva? Nije li ovo konformizam s kulturom smrti? Stopa preživjelih kod oboljelih od COVID-a mlađih od 20 godina je 99,997%. Zašto se onda promiče cijepljenje djece, stroge mjere? Koji je učinak tih mjera na psihički i društveni razvoj djece? Utječe li možda profit na strategiju testiranja, izbor lijekova i nametanja cjepiva?
s kojim se pravom koristila metoda zastrašivanja od strane raznih stožera i tko sada iste nadgleda da ne nastave koristiti tu metodu? Postoje li čvrsti znanstveni dokazi koji opravdavaju neke unutar crkvene mjere, kao na primjer zabranu redovitog načina primanja svete pričesti? Konačno, ako ima nelogičnosti u navedenome, zašto se ušutkavaju oni koji propituju? Polazišta za ova pitanja nisu vjerovanja, nego činjenice. Zato je dobronamjerna i argumentirana rasprava dobrodošla. Neprihvatljivo je pak ušutkivanje i ignoriranje. Bez pravih odgovora nema ni odgovornosti za cjelovito dobro čovjeka. Tu nema ni ljubavi. Tu smo zapravo pred opasnom prijetnjom da se podvrgnemo glasnijima i moćnijima, da im iskažemo nedopušteno poklonstvo, idolopoklonstvo. U srži idolopoklonstva je volja za moć. Paraznanost želi ovladati uz pomoć tehnologije, parapolitika uz pomoć totalitarizma, a parareligija uz pomoć autoritarnosti i nasilja nad savješću. Uza sve poštovanje i priznanje onoga što je ispravno, kao što je iskrena briga za zdravlje, nesebična pomoć bolesnima i mnoga druga plemenita djela, jako je zabrinjavajuće kad nesavršene ljudske djelatnosti, ustanove ili pojedinci počnu koristiti religijsko pojmovlje za objašnjenje i traženja odnosa prema sebi, pa tako traže apsolutno povjerenje, proglašavaju konačne istine, nude sigurno spasenje, nesavršena sredstva kao pseudosakramente i ekskomuniciraju one koji imaju drugačija uvjerenja. Svima nam je potrebno upozorenje, ne pretjerujmo, samo smo ljudi, jedino Bogu ide vjera, a svemu ljudskom provjera. Ne namećimo ništa silom, kako god nam se činilo da je isprava naš stav, pokažimo vrijednost plodovima. Antiidolatrija nije borba protiv čovjeka, nego protiv zla neistine i oca laži. Zato nemojmo se boriti jedni protiv drugih, i ne pristajmo na zavađivanje. Bilo bi lijepo kad bismo se oko kvalitetnih odgovora više angažirali i unutar crkve. Bogu hvala za ono dobro, no smijemo li reći da ne trebamo bolje i da je sve bilo ispravno? Novi Zavjet počinje riječima: u početku bijaše riječ, logos. Po njoj sve postade i svemu što postade u njoj bijaše život. Ta božanska riječ logos tijelom postala je Isus Krist, temelj razumnosti i logičnosti. U njemu je naš život. Stati na stranu logičnosti znači stati na stranu Krista logosa, a pristati na nelogičnost znači ući u zonu antikrista. Jedino istina nas može osloboditi. Istina je zahtjev ljubavi, i u njoj je sloboda neotuđiva. Stoga, dragi brate i draga sestro, smiješ i trebaš tražiti istinu, promišljati i propitivati. Imaš neotuđivo pravo slobodno i odgovorno izabirati po svojoj savjesti. Nisi sam, nisi sama u toj borbi. Ako ti se sloboda i život izvana suzbijaju, iznutra i za vječnost, nitko ti ih bez tvoga pristanka ne može oteti. Kako veli Hemingway kroz lik starca: možeš me uništiti, ali ne možeš pobijediti. Ne dajmo zlu ni mali prst, jer moglo bi nas cijele progutati. Kristova logika je darivanje, a ne oduzimanje života. Uđimo u njegovu logiku. Evo naše nade, proći kroz vrata ljubavi, milosrdne ljubavi, koja nam vraća izgubljenu dušu, daje snagu, utjehu i otvarati ta vrata jedni drugima. Pred prijetnjom idolopoklonstva, u dubini duše,
u svetištu savjesti, Bog nam govori, hrabri nas i pozivajući nas da mu se predamo, obećaje nam sigurnu i vječnu zaštitu. Ja sam, Gospodin, Bog tvoj, koji sam te izveo iz zemlje egipatske, iz kuće ropstva. Nemoj imati drugih bogova uz mene. Ne pravi sebi idole, ne klanja im se, niti im služi. Braća svećenici, braći vjernicima u izazovnom vremenu. Poštovani slušatelji, pratite emisiju Agape u programu radio postaje Mir Međugorje. Slušamo poruke braće svećenika, braći vjernicima u izazovnome vremenu. Vaše postupanje neka bude uvijek po savjesti i u slobodi. Ovu emisiju nemojte shvaćati kao bilo kakvu propagandu ili nagovaranje. Porukama svećenici žele dati doprinos istini, poštivanju savjesti i autentičnoj slobodi, u ljubavi, odgovornosti i poštivanju prema svakome čovjeku, u sinovskoj odanosti crkvi i njezinim poglavarima. Poslušajmo što kažu. Dr. Fra Mario Knezović, Franjevac, svećenik, župnik, radijski urednik. Hvaljen Isus i Marija, govori vam Fra Mario Knezović, Franjevac. Braća svećenici, braći vjernicima. Dragi poštovani u Kristu, dok vam se čini kako ste zaboravljeni i ostavljeni od svojih pastira, ovi video uradci kažu suprotno. Svećenici su uz vas i dijele s vama vaše duhovne borbe i životne moralne dvojbe. Možda će biti opet onih koji će, koristeći zato privilegirane medije, kazati zašto se javljamo i dižemo glas. No takvima odgovor može biti samo ono što piše Sveti Pavao u poslanici Timoteju, propovjedaj riječ. Uporan budi, bilo to zgodno ili nezgodno. Govorimo jer, kaže Isus, ako vi ušutite, kamenje će vikati. Govorimo upravo zato što se od nas očekuje da zašutimo kad su u pitanju savjest, moralni nauk, ljudska prava i sloboda. U eri medijske manipulacije teško se izboriti za prostor u kojem bi se čulo drugo ili drugačije mišljenje. Vremena za argumentaciju kao da nema, a vremena za manipulaciju je na pretek. Drugačije promišljati postalo je preopasno. Zato se zapitati u što su se mediji pretvorili i kome zapravo služe. S kršćanske pozicije valja naglasiti kako su mediji divni Božji darovi. To je citat koji je uzet od pape Pija 12. a to je izgovorio još davne 1957. godine. No unatoč tom daru postoje brojne zloporabe. Iz medijske abecede trebalo bi ponovno kazati. Osnovna uloga zdravih medija treba biti istina, informacija, objektivnost. Međutim, i površno me promatraču je jasno kako su se mnogi mediji pretvorili u laž, manipulaciju i subjektivnost. Mediji koji se fakultativno zovu mainstream mediji, postali su oglasni panoji krupnoga kapitala i u službi vlasti. U vremenu COVID krize došlo je do cenzure neslućenih razmjera. Neki skriveni svjetski policajac postaje mjerodavan što je istina, a što laž. Ako tomu nije tako, zašto se brišu sadržaji u kojima se
suprotno od stavova vlastodržaca, govori o cjepivu. Ako se oslanjamo na objektivno i istinito informiranje, zašto mediji dobivaju izdašne donacije ukoliko izvještavaju i pišu ono što stožeri pojedinih država žele? Pouzdano znam da se određenim medijima na našim prostorima prijetilo kako će izgubiti koncesiju, pravo emitiranja, ukoliko budu o temi COVID-a i cijepljenja govorili drugačije od onoga što vladin stožer izriče. Papinski dokument Etika na internetu još davno pominje na nedopustivu situaciju u kojoj postoje informacije za bogate i informacije za siromašne. To se zove službeno digitalni jaz, digital divide. S pravom su ljudi zbunjeni. Objektivno i istinito informiranje ustupilo je mjesto dezinformaciji, manipulaciji i sijanju straha. Možemo li zamisliti što bi se dogodilo da su mediji tijekom Domovinskog rata sijali strah i izvještavali na počecima informativnih emisija samo o broju poginulih, ranjenih, protjeranih, granatiranih i tako redom? Ne. U tom vremenu to mediji nisu činili jer su znali da je sijanje straha put u poraz i ulaz u kolektivnu depresiju. A što imamo danas? Sve vijesti počinju s brojkama oboljelih, umrlih, hospitaliziranih itd. Samo na tom primjeru možemo iščitati što je plan. Plan je posijati paniku i strah. Nakon toga lako je vladati. Postavljam upit. Ako su mediji koji pronose glasove vladinih stožera izdašno financijski zbog toga nagrađivani, zašto u vrhu tih informacija ili vijesti ne stoji, što po zakonu mora stajati, da je to sponzorirani program, marketing? Ti programi su nam najprije govorili kako se ne može povjerljivo cjepivo načiniti u kraćem razdoblju od 5 do 12 godina. Potom se ono pojavilo gotovo preko noći. Ti mediji su nam i prije početka cijepljenja preko vladara govorili kako ćemo primati 5, 6, 7 ili više doza. Kako su znali da dvije doze neće biti učinkovite? Ovakvih proturječija možemo nabrajati do besvijesti. Dragi vjernici, dragi svećenici, dragi prijatelji, Zakonik kanonskog prava Katoličke crkve je jasan, pa u svome kanonu 747. kaže kako crkva ima dužnost i prirođeno pravo, neovisno o bilo kojoj ljudskoj vlasti, propovijedati evanđelje svim narodima. No, budimo iskreni, taj proces i zadaća se koči. Stječe se dojam kako se biskupi, svećenici i vjernici koji brane slobodu savjesti, Božje glasa u nama, te zastupaju slobodu izbora cjepiva, abortiraju iz javnoga prostora. Neistomišljenike se etiketira kako su čudaci koji ne misle na druge. Čuju se glasovi poput onog upućenoga proroku Amosu, kojem vladar Jeroboam preko svoga poslanika Amasije govori da prestane prorokovati i da ide iz njegove zemlje jer ga, zamislite, on hrani. Zapravo poručuje mu je, ako baš želi govoriti istinu, govori je, ali negdje drugdje. Zapitati se, je li uzrok nekih šutnji i to da netko crkvu financijski ucjenjuje, poput ucjene o kruhu vladara Jeroboama? Eto, dotle smo došli u našim uzmicanjima.
zato više nema prostora za uzmak. Istina i savjest su jedini izbor i izvor naših odluka. Ne bojte se. Uz vas smo mi, braća svećenici, u molitvi, podršci, promišljanjima, dijelimo vaše muke i patnje. Vaše pravo na slobodan izbor i slobodu savjesti ćemo braniti. Tako nam Bog pomogao. Ovo je poruka u ime brojnih svećenika koji nisu u ovom videu, a velika su nam podrška. Hvala im. Neka nas sve, dragi Bog, ohrabri i blagoslovi. Mir vam i dobro. Braća svećenici, braći vjernicima u izazovnom vremenu. Istaknuti hrvatski pisac, predavač i član Franjevačkoga svjetovnoga reda Stjepan Lice napisao je tekst U raju nema COVID potvrda. Poslušajmo. Čita Dragan Soldo. Papa Franjo nedugo je odredio da na teritoriji države Vatikanskoga grada ne smije stupiti nitko tko nema valjanu potvrdu o zaštićenosti od COVID-19. Usto je zaključeno da svi švicarski gardisti moraju biti cijepljeni. Objavljeno je da su nakon toga trojica gardista slobodno napustila gardu. Evanđelje se ili živi, barem nastoji živjeti cijelim srcem, ili ga se izdaje. Trećega nema. Zrenjaninski biskup Ladislav Nemet u Vojvodini zabranio je necijepljenim svećenicima tamošnje biskupije daljnji rad s ljudima i dijeljenje sakramenata. Odluka se osim na svećenike odnosi i na đakone, pastoralne radnike i službenike biskupije koji nisu primili barem jednu dozu cjepiva protiv koronavirusa. Osobe na koje se to odnosi dužne su napustiti zgradu biskupije i radna mjesta do 15. studenog. A ako to ne učine dobrovoljno, biskup će tražiti njihovo zakonsko udaljavanje, što god to značilo, iz objekata biskupije. Uz to, necijepljene osobe neće dobivati nikakvu ekonomsku podršku biskupije, a za svećenike će ovo podrazumijevati povlačenje naknade koju primaju. Uzgred spomenimo da je Papa Franjo ovih dana u jednoj zgodi rekao da se o prigovoru savjesti ne smije pregovarati, no na to se očito primjenjuje omiljeno načelo selektivne principijelnosti ili možda još omiljenije načelo dosljedne neprincipijelnosti. Covid potvrde već su ostvarile svoju temeljnu svrhu. One na svim razinama katoličke crkve sve šire služe za suspenziju evanđelja. Nije pretjerano reći, glava 25, reci od 31. do 46. Matejeva evanđelja dobila je nadopunu, odnosno alternativu. Nije više tako važno nahraniti gladna, napojiti žedna, primiti stranca. Zapravo, to još donekle jest važno, zaogrnuti gola, pohoditi oboljela, doći utamničenome. Usto nije više tako važno u drugome prepoznati brata, sestru, Božje dijete. Sve to jednostavno se može nadomjestiti COVID potvrdom. Naravno, i nadalje će se to drugima propovijedati, ali više nije nužno i činiti. Kroz mnoga stoljeća oni koji vjeruju Isusu Kristu išli su u susret ljudima u potrebi, davali život za njih. Isus je čak rekao da nitko nema veće ljubavi od ove, da tko položi život za prijatelje. Danas se pokazuje prikladnijim od njih zazirati, kloniti ih se, skloniti evanđelje od svijeta, od života, ako je moguće, sakriti ga od Boga. Ne dvojim, dogodit će se taj dan i neće uminuti. Kako bi danas prošli Franjo Asiški, otac Damien, Tereza iz Kalkute i toliki koji su išli u susret isključenih iz društva,
ususret gubavaca, oboljelih od tko zna kakvih bolesti. Istina, od njih će uzalud tražiti da napuste crkvene objekte. Uzalud će im najavljivati uskraćivanje novčane naknade, jer oni i tako nisu ništa posjedovali. U tome je bilo njihovo bogatstvo, njihovo obilje. Kako bi danas prošle one dobre žene, trećoredice iz Dubrovnika, kojima ni imena ne znamo, koje su u 15. stoljeću brinule o okuženima u lazaretu na Dančama, iz čijeg je evanđeoskoga života nastala družba sestara Franjevki od bezgrješnoga začeća iz Dubrovnika. Zasigurno, trebalo bi ih držati podalje od crkve, i od crkve, i od crkve pisanim velikim slovom. Uz ime Franje Asiškoga, oca Damijena, Vustera, Tereze iz Kalkute, namjerno nisam pridodao oznaku svetosti, jer danas, kako se pokazuje, njihov život, njihov trud, ne bi bio shvaćen kao svetost, nego kao neodgovornost. Covid potvrde zatvaraju crkvu koja je još jučer bila pozivana da izađe na ulice. Zbog njih se ljudima uskraćuju sakramenti. Covid potvrde postale su značajnije od življenoga evanđelja. Da, bit će da su i ovo kušnje u pustinji. Možda, naoko, dosjetljivije. U svakom slučaju, za razliku od onih od nekada, na koje Isus nije nasjeo, na ove, oni koji se nazivaju njegovima, nasjedaju na sve strane. Ako ste cijepljeni, nemojte se uznemiravati zbog necijepljenih. Zanemarite ih, zaboravite ih, zaobiđite ih. Tko zna, možda naiđe neki milosrdni Samarijanac. Prepustite tu brigu njemu. Vi se nemojte zadržavati. Nemojte svoju ispravnost dovoditi u pitanje. Ako ste cijepljeni, slobodno iz evanđelja istrgnite list na kojem je ispisana Isusova prispodoba koja govori o milosrdnome Samarijancu. Pa i ne samo taj list. Slobodno potrgajte evanđelje, jer postoji nešto važnije od njega. Covid potvrda. Ona vas oslobađa ljudskosti. Ona vas oslobađa evanđeoske odgovornosti. Ona vaše kršćanstvo svodi na nekakvu klupsku pripadnost. Dovoljno je pridržavati se uputa koje dobivate. Uputa kojima vas zbunjuju, odvode od vaše odgovornosti, od vaše osobnosti. Od sutra ću biti tužan. U dan vašega prijelaza, u dan kada pođete pred rajska vrata, ponesite sa sobom COVID potvrdu. I ako vas budu pitali, recite da vam je bilo rečeno da je upravo COVID potvrda dokaz odgovornosti, dokaz ljudskosti, dokaz ljubavi. Ali nemojte pritom pogledati u oči Franju Asiškog, oca Damijena, Terezu iz Kalkute, jednostavne žene s Danča. Jer pogledate li ih, zar bi bilo moguće izdržati njihov pogled, njihovo iščitavanje evanđelja? Tekst je napisao Stjepan Lice. Hvala vam, dragi slušatelji i gledatelji, na pozornosti. Dijelite ove sadržaje drugima. Sve pisane tekstove koji su izrečeni pronađite na web portalu stranici www.fratar.net, a na YouTube kanalu Agape RTV snimak ove emisije. Mir vam i dobro!